Pozdrav svima i dobrodošli na moj kanal. Danas ću da vam pokažem jedan recept za najmekše tijesto, bar ono koje sam ja probala. Zato mi je potrebno 500 g brašna, 330 ml mlijeka, to ću ovdje sve sastaviti. ...60 g butera koji je prije toga stajao na sobnoj temperaturi oko 10 minuta. 10 g girmi. Ja ću istresti u jednu cijelu vrećicu, to je 7 g i dodati još malo iz kofi. Jednu veliku, ali punu kašiku soli. I isto tako jednu kašiku šećera. Kod ovog tijesta je najvažnije da se mijesi što duže. Zato neću rukom mijesiti nego mikserom. Stavite ove produžetke za tijesto i na jedinici mijesite 2 minute. Evo ja ću sve tačno našto ovako. Dvije minute su prošle, zatim naštimati alarm na 8 minuta, ovako, i povećavati jedan po jedan stepen brzine gore. Ko ima one miksere sa posudom, najbolje bi bilo i najlakše sa tim mikserima jer oni odrađuju svoj posao. Ako nema, naravno možete iskoristiti ovaj mikser koji sam ja iskoristila, samo šta bi vam predlagala da pravite pauze nakon 3 minute, možda da se mikser ne bi pregrijao. Ja ću od ovog tijesta sad samo napraviti loptu i ponovo ću ga vratiti ovdje i pokriti sa providnom folijom i ostaviti 45 minuta. Nakon 45 minuta tijesto izgleda ovako.